Marine, do sada u Hrvatskoj nije bila neka nogometna... Izborila Hrvatska plasman u polufinale, da. Jel tako, ali ne jednom, ne dva put, nego tri puta, tri puta. Hrvatska je treći put u polufinalu svjetskog prvenstva. 98. 2018. i sada prava šok utakmica. Ja ću se sada maknuti u stranu. Ovi ljudi ovdje, ovo je grotlo već 5 minuta otkako je Hrvatska zabila onaj izjednačujući gol, kombinacija Oršić, Petković, a nakon toga uslijedili su 11 terci. Ako pitate bilo koga ovdje na ovom trgu, za ministra obrane bi koga postavili? Dominika Livakovića. Svatko bi vam ovdje potpisao. Ne postoji niti jednog djeteta ovdje koje ne bi bolji božićni dar htio nego da Hrvatska bude u polufinalu. Moram reći, s obzirom na protekla svjetska prvenstva, ovo tu je jako malo navijača, obično tu bude organizirano na trgu, međutim, sada je zima i dolazi puno manje navijača ovdje na europski trg. Ali ovo što se sada dogodilo, ovo će trajati dugo u noć, ne samo u Zagrebu, nego u apsolutno svim hrvatskim gradovima. Hrvatska igra treći put polufinale svjetskog prvenstva. U ovoliko malo vremena, 30 i nešto godina koliko postoji Hrvatski nogometni savez, ja mislim da niti jedan drugi velikan nije se uspio plasirati toliko puno, čak tri puta u 30 godina. Ovo tu je nešto što se ne događa svaki dan, jednostavno nastavit će se do dugo u noć. Svakako, ne znam više niti sam što bih rekao. Nema potrebe, rekli su igrači sve svoje, a vjerojatno će i navijači na ulicama večeras Zagreba i ostalih gradova u Hrvatskoj